Poštovani gledatelji, dobro vam dan i dobro došli u emisiju na dnevnoj bazi Libertas televizije. Europski odbor za sistemski rizik procjenjuje kako bi rast nekretnina u Hrvatskoj u skoro vrijeme mogao dovesti e, do većih problema. E, o kakvim problemima se radi razgovarat ćemo u idućim minutama sa našim današnjim gostom. S nama je e, vlasnik jedne od najstarijih e, agencija za nekretnine u Dubrovniku gospodin Branko Ilić. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli i drago mi je da ovim putem da se čuju i neki ljudi koji rade na ovom tržištu nekretnina. I još ćemo jedanput put, iako je festa prošla, zaželi svima uh, sretan blagdan svetoga vlaha, cijelom pučanstvu. I eto, ako možemo što pomoć pojasniti, da se ljudi ne bi prepali situacije kad novinari bombastično tako. krenu sa nekim informacijama i tako dalje. Evo, evropski odbor za sistemski rizik najavljuje opasnost za hrvatski financijski sustav zbog rasta cijena nekretnina. Rast cijena nekretnina zaista je prisutan u korona krizi Svašta se nešto događalo, ali na samom početku evropski odbor za sistemski rizik. Što je to? Pa čujte, to je jedna, rećemo, neće već i u Hrvatskoj komisiji, dakle to je jedan odbor koji je formiran 2008. godine kad je nastupila ona glavna kriza i koje de facto ima veliki utjecaj radeći u monetarnim fondovima sa bankama i on de facto dirigira dava smjernice dakle mi smo sada kao država hrvatska dobili smo smjernicu ne samo mi dobije rumunija bugarska liechtenstein austrija uh -huh. švicarska dakle nismo samo jedini u tome to su smjernice da ne bi došlo do prezaduženja građana iz razloga nagle ekspanzije kupovanja nekretnina ja. e, rast nekretnina cijena nekretnina je zaista prisutan je li da. danas je izišla ova informacija u javnost je li zaista treba se brinut E, ma koliki čujte, je taj taj nate što, dobro je da postoje ove, ovakvi e, tipovi e, organizacija koji ipak vode brigu jer mi smo stalna članica eu mi moramo malo pomalo evo sad euro i mi se moramo prilagođavati ne samo tržištu nego i zakonima i zakonodavstvu gdje jesmo već 90% akceptirali svega toga, ali normalno jedna od tih stvari je, dakle, ovaj odbor koji upozorava kad dođe do nekih, to je bolje ekonomisti nego moja struka pravo, ali dosta pratim ovo jer moramo mora radi klijena to što je kako. Dakle, mora se, mora se čuvati to domicilno stanovništvo jer to utiče de facto na cijelu strukturu same države. Dakle, ako dođe do prezaduženja, a u naravi, taj tip zaduženja nije toliko pišteno u zapadnim zemljama koliko je, rećemo, ovim našim zemljama, rećemo u Hrvatskoj pa i ovim koji su kašnji u Bugarskoj, Rumuniji i tako. Evo, predlažem jedan kratki predah, odmah na samom početku i vraćamo se razgovor odmah. Dragi da gledatelji, svakako ostanite uz nas. dragi gledatelji vraćamo se današnjim razgovoru i emisiji na dnevnoj bazi s nama je vlasnik jedne od najstarijih agencija za nekretninu u dubrovniku gospodin branko ilić razgovaramo o ovom upozorenju europskog odbora za sistemski rizik cijene nekretnina rastu jesu li nekretnine zapravo nekretnine jesu najsigurnije ulaganje, možemo to reći tako. Pa, nekako... jesu sigurno, sigurno su naj, najsigurnije, zato što je sada, to vide se u svijetu, dakle, banke imaju neke svoje planove druge, pa one novac plasiraju što u fondove, što neke druge branše. Svako to za privatne osobe su definitivno su jedne od glavne sigurnosti, dakle, monetarne sigurnosti, jedne kretnine će uvijek ostati, pogotovo u zemljama kao što smo mi, gdje i Adran, gdje Dubrovnik, je brand name, dakle, u Japanu vam znaju, dakle, za kraš dubrovnik i plitvička jezera dakle to znaju dakle brenem je dubrovnik i našem gradu će definitivno cijene će opet rasti dakle neki blagi pomak gledamo generalno na teritoriju hrvatske dakle prošle godine je bio rast nekih šest posto globalno. Međutim, a, a, sigurno da je u Dubrovačkom području bilo između 9 i 10% su rasta cijena nekretnina, zato što ih nema puno, Dubrovnik se nema gdje širiti i sad bilo koja novogradnja eksplodira. A najveć ćemo primjer da je prije tri godine prosječna cijena novogradnje bila od 3000 do 3200, a već imate sad evo jedan novogradnja, ne znam tko počeo hotelero, 4200 do 4800. Dakle, to je dosta veliki skok, ali on je ne samo to globalnom situacijom. Cijene materijala su otišli, problemi gradnje, 70% je žez otišlo, pa beton, pa neke druge stvari, tako da definitivno, a zemljišta su dobro skupa, oni moraju povećati tu cijenu da bi bili koliko toliko isplativi. Eto, to je sad neki globalni problem od Kine počeo od ovoga i gdje su cijene otišle samih materijala i zato su cijene i veće, ako gledamo. Uh, i potražnja naravno povećava cijenu, a u krizama oni koji imaju novca, pretpostavke je da ulažu u nekretnine. Pa, pretpostavke je da ulažu jer će... I to podiže cijenu. To podiže cijenu. cijenu jer do prije dana vidi se taj boom što je bio iznamnjivanje. Svi su sve živo kupovali i onda je došla ovaj, korona, taj nesretni dio, opet je to palo, međutim opet se to vraća, ali nadamo se da će to realizirati, da će opet bolje nekretnine biti bolje na tržištu iznamljivanja i to je sad postavni dio. Ali sigurno je ljudima, naši klijenti kad pitate ko su ljudi, osim jednog dijela srednje klase, naše rećemo dobrostojeći pomoci, pa ne znam, liječnici i tako dalje, koji već, koji su toliko plaćeni, ljudi su izvana. Dakle, i naši iseljenici, Amerika, Kanada, Švedska, dakle i ljudi koji su otišli čak iz teritorija bivše Jugoslavije, koji su tamo dobili državljanstva, za nas su državne Europe, oni ulaže znajući da, da su u njih i, i njih su velike cijene a s druge strane gledamo da je u Dubrovniku neka, ajmo reći, normalna evropska cijena. Jer rećemo, u Malmo je on plaća 9,5 do 11,5 tisuća Švedskoj nekretninu metar kvadratni, a ovdje na Stadunu može dobi 6, 8 tisuća, ne na Stadunu, ali u Starom gradu. Dakle, ipak smo mi povoljni, a zna da će Dubrovnik uvijek rasti. To, to je neka loka da ljudi ulažu tamo gdje su sigurni. Evo u ovom izvješću, u ovom upozorenju Evropskog odbora mm. za sistemski rizik stoji kako je 2015. godine do danas uh, u Hrvatskoj skočile su cijene nekretnjera, recimo u Zagrebu 55%, na Jadranu 40%. Je to, mislim, to su veliki, zaista veliki postoci? Pa i jesu veliki postoci, ali gledajući globalno na, na nivo Hrvatske, dakle ovo su neka mjerila, Zagreb je sad jednostavno sad postoji situacija nakon potresa. Međutim, on je skočio zato što je Zagreb je dosta veliki grad i Postoje turističko središte, dakle, tu su skočili sigurno toliko. Istra je, rećemo, skočila manje, neki 40%, ali oni su jeftiniji od Dubrovnika za skoro 40% su jeftiniji od našeg područja. Dakle, mi kad uzimate e, elitne mjesta Brač, Bol, Hvar, Trogir i Dubrovnik, oni su nešto ispod nas, ali mi smo, dakle, u nas je bila i veća, veći taj iznos. Rećemo da je 2015. možda prostorna cijena nekad nina, ćemo u starom gradu, bila neđe oko četiripet tisuće eura, a sad vi ne možete naći stan bez nekih 6.000 tisuća eura, pa i više. Dakle, to je jedno, to više od 50% za sam Dubrovnik. Evo, ali kod nas su cijene... E, u nas su cijene velike. Kod nas su cijene već. standardno visoke. Da, da. A, čujte, tija je kako jes, jes, jes. Kako vi kažete, za investitore iz stranih zemalja te cijene i nisu visoke, to, međutim ne. za naš standard, za naše građane to je enormno, pa se često događa da naši građani kupuju negdje drugdje nekretnine zato što im je ovdje teško između ostalog doći do, kretni, do kredita. U ovoj korona krizi koliko se promijenio odnos banaka prema, prema klijentima? Pa možda mi, ako gledamo malo statistiku što je bilo u vezi baš ovog Evropskog odbora, dakle, činjenica da je preko 35% od 2017. kad je krenulo svoje su subvencioniranje, ono bi trebalo trebati do 23. Dakle, ne trebamo ljube plaći za to. Vlada pokušava što može. Nekada su neke mjere, dakle, oni su, rećemo, ukinuli porez na prvu nekretninu za mlade. Sad ide ta subvencija APN-a koja je dobra i jest za neka druga mjesta, ali APN, rečemo dava po metrokratnom maksimum 1600 eura, što je 105 tisuća u globalu za, uh -huh. za neki stan, a vi u Dubrovniku ne možete kupiti stan ispod, normalni ispod 150.000 eura. Znači, moraju iskoristiti APN-u redu i dodati drugi kredit da bi... Ovaj, da bi onda mogli kupiti taj stan. Dakle, to, ovo, taj APN dobro financira za područje Karlovac, Osvijek, ovo, a već dole ide prema nama, prema Južnje, prema Splitu, to već tu se treba dodavati. A što se tiče banaka, oni su, prilagođavaju se i mislim da će oni sada ne samo radi većom kontrolom u EU, nego i u tom monetarnom fondu oni će morati se prilagođavati počeši po kreditima, a počeši i po kamatnim stopama primjera radi u nas najbolja, sad najbolja, sad jedna od banaka, neće nas koje, je, je 2,87% uh -huh. i to je, rećemo, solini kredit za razliku prije desetak godina je bilo 8 i 9%. Što se sad dešava? U Europi imate da je start od 1,1 uh -huh. do 1,6 je maksimum u Deutsche Banku ili neko od ovih njemačkih banaka, dakle, u Este banka, dakle, to je taj maksimum. Dakle, mi smo ipak malo se korigirali, neke banke drže tripet po, četiri posto ali su sve skoro idu ispod tri posto ali nisu jedan posto i dva posto što opet ljudima stvara neku ne, ne, ajmo reći bilo je bolje sad čekati kad morate, kupi morate kupiti stanove ja. morate kupiti onda morate ja kupiti stan, cijenu, tako je. odlaze cijene a i dolazi euro 2023. stiže euro koliko će se stvari tad mijenjati tu u hrvatskoj pa čujte ulaskom dakle, kompletno vašu Europsku zonu, mi definitivno mi ne bi trebali osjetiti neku, jer i dan danas vi kad se sklapaju ugovori, sklapaju se u, u EURIMA, a protiv se sve treće da banke. Dakle, doče, i ljudi kažu sve u eurima. Dakle, to je dobro. Ali ne bi trebalo da dođe do nekoga skoka, kao što je bila Njemačka prije marka, znate, euro, to neće u nas vjerojatno doći jer mi imamo s te strane ta ponteka Hrvatske banke je dosta jaka i to će biti u redu, toga se ne treba bojati, ali da će cijene tu nešto poslovno rast, neće, samo će biti značajne u eurima. Ne bi trebalo da bude neki rast uvođene samo monetarne valute, radi toga. Znači, trebalo bi ostati stabilno. Ne bi, pa trebalo ne bi, bi stabilno, ono koliko se može biti. to I jedina je ta situacija zašto nama Europa stvara, rećemo, packu iz tog razloga što 35% kredita je u zadnje vrijeme, dakle, do 21. godine je korišteno su subvencionalni krediti. Znači, 35% fala Bogu da su to mladi uzeli. Ja. I drugi, dakle, od APN-a. E sad je to pitanje da Evropa kaže da je to previše. Da treba ograničiti ne moć nego a, mogućnost da banke sad više i ne traže toliko puno papira da se brzo rješava banke hoće plasirati svoj novac uz neku koliko toliku kamatu tako da je, da je to malo sa, sa strane europe jedno upozorenje blago dakle još tih zemalja da malo se da se to rješava to sad, do dvadeset će to naši klijenti mladi bit medija vidjet ćemo... s tim da ministar na pitanje hoće li se završiti sufinanciranje nije dao odgovor dakle nije pa nije to oni znate on to su vam političari kada teška situacija rješenja ima dakle Naravno nešto da će se da morati da. napraviti za i za te mlađe mlade ljude da se potiče da oni ipak kupe ovdje nekretninu da ostaje i dobije posao dakle ovisi mnogo toga o globalnoj situaciji jer ako imate sadbeni posao onda će vi doći do lakše nekretnine ali morati nekako pomoći. Pogotovo u ovoj situaciji kad, kad, kad je sve više mladih obitelji koji odlaze, da. koji se sele, nešto će se mora napraviti. Nešto se mora napraviti. Sad ja mislim, iskreno nadam da će to biti dobro. Jeli, sad, jel, ali situacija kako je, jest, dobro je dosta skup. Mislim, bio je uvijek, ali Jis, jis. Jasno je, jasno je da je skup odmah nakon rata nam je postalo jasno koliko je skupo i kad počnete razmišljati o kupnji svoje prve nekretnine postanete, postanete svjesni toga i tekako. O tome koliko je Dubrovnik skup, koliko su ljudi realni i nerealni, kako su izgledale ove protekle godine ćemo nakon još jedne kratke pauze. <laughs> Dragi gledatelji, ostanite dalje uz nas naravno. Vraćamo se, razgovor u emisiji na dnevnoj bazi, govorimo o, o tržištu nekretnina, o upozorenju Europskog odbora za sistemski rizik, o tome što bi se moglo dogoditi. Evo što bi se moglo dogoditi ako se obistine ove sumnje Europskog odbora za sistemski rizik, što je što u praksi zaista znači eto to upozorenje ako se ostvari. Pa znate što je ovaj u praksi. U praksi bi značilo da oni bi morali zadirati u jedan dio politike, dakle Vlade sa jedne strane i jedan dio monetarni što bi značilo da on nama može ograničiti da mi ne smijemo imati subvencije uh -huh. što je nepopularna, mislim to je mjera koja je nemoguća. Pretpostavljam da na, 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 naši stručnjaci imaju za to neki odgovor, da na neki način ipak, e, se ipak rješavanje da se pomogne tim mladim ljudima da nismo mi strogo rećemo službenika u svijetu da ne pita jesi ti mlad ili star ako imaš novac ti kupuješ dakle to je neki taj hladni odnos Ovdje u nas ne bi trebalo to tako da bude, jer mi smo, koliko god smo mi izašli nakon 20 godina u poratnog područja, mi još uvijek imamo i nerazvijenih dijelova gdje ljudi su morali otići trbuhom za kruhom. Imamo ovdje gdje nas turizam izlači, dakle naše je osim turizma, ovaj, glavna grana, to, to smo mi, dakle ovdje. E, dakle, vlada će se vjerojatno mora potruditi na neki način da to riješi i ne bi trebalo to tako strogo shvatati. Dakle, ovo je sve na bazi bilo upozorenja, što znači da mi moramo pripremiti, dakle, odgovarajući iz resursa, da pripreme neku novu strategiju kako bi se opet e, ljudima omogućilo da dođu laše do nekretnine. Normalno da, da je to dobar poticaj da ljudi ostanu ovdje, jer čujte, ako vi i to ukinete, onda on nema posla, ima mali posla, on mora i tamo gdje mu je bolje. Dakle, mora biti realni po tom Ali eto, nadamo se, kao što smo dosta progurali ovo, kad su rekli da se ukidaju krediti za prvu nekretninu, Može se doći do toga da se e, sa porezne strane je bilo razmišljeno da se skroz ukine na porezne nekretnine, ali će se staviti, u, mislim za prolet nekretnina, ali bi se onda stavio porez od same imovine. Znači, vi ste kao u Njemačkoj plaćali biste godišnje 1% te vrijednosti koji što bi neki fond od koga se kao neka jača komunalna naklada koji bi se od toga financijali neke zajedničke potrošnje i tako dalje. Dakle, ima i tu neki stvari koji možda doće. U nas je za sada bilo sa 5 na 4 3% je porez na promet nekretnina pretpostavljamo da ćemo ući u europu da ćemo i taj porez da će se vjerojatno morati regulirati na drugačiji način da se on prebaci u neku novu branšu i da bi mi koji ima nekretninu, normalno to u svijetu, da bi ću na to uh, godišnje neki paušar koji ima i tako dalje to je jedna nova, nova možda neka nova volimo prije nekoliko godina da upravo to izazval, iz, ta vijest o mogućem uvođenju poreza na nekretnine zaista je izazvala veliku buru u javnosti pa moralo je vidite situacija je bila prije, prije par godina je sad, taj, sad ta sredsta toga dakle Dakle, dakle, nije ovo moj plan, to je dio mjesečno znanje iz ekonomije. Dakle, to, je, to su je uzimala država i koje je sebi od toga imala neki, da je ta novac u fondu. Sad to imaju dpz dakle, imaju gradovi, županije i tako dalje. I normalno da oni, ako izgubite 90% tih nekretnina, rećemo da se prodaje nekretnina od milijuna eura, znači 3%, trideset tisuća eura, znači od toga ide, rećemo, 27% onoj jedinci gdje se nalazi Dubrovnik, Kužup i tako dalje. I onda su oni protiv toga da se to uništi, jer to je jedan veliki izvor prihoda. E sad, da li se to na drugačiji način riječi, za sad da su svi protiv toga, jer definitivno to i to je dobro da ostaje ovdje. Dakle, od toga se financiraju ovaj gradovi i ostane. Evo, gospodin Elić, vaša agencija postoji od 1987. godine. Vi ste jedna od prvih agencija da. za nekretnine u Dubrovniku. Puno se toga od 1987. zaista do danas događalo od rata preko krize 2008. godine, ali nekako najčudnija kriza, možemo reći da je ovo. Kakve su bile protekle dvije godine za vas? Pa čujte, rečemo da bi kriza a, ove zadnje dvije godine dana, mi možemo pričati što je bilo prije rata i tako dalje, da su cijene bile i onda su bile na nivou Londona, Pariza i tako dalje, jer ja se znam da sam stan prodavao na počama pokonog ima bilo je 10,5 tisuća dolara, dakle sedam godine. Dakle, to je bila ta cijena Dubrovnik i onda bio brand Nakon rata je to padala, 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 i sad je bio je taj boom kad su svi gradili, pa se to širilo i tako dalje, stranci kupovali ovdje, Sad se to i kupuju, ali samo za investiranje. Međutim, ove zadnje dvije godine prvi udar korone je malo usporio to, rećemo kupovanje i raz nekretnina, a to je dosta kratko trajalo. To je trajalo možda nekih 8-9 mjeseci, nije godno dana, i onda nekretnine normalno rade, ide potražna na nekretninama i one, one rastu. Dakle, dakle nama fali definitivno stanova, pogotovo manjih stanova za, za, pro, definitivno ih nemate. Jer imate par lokacija gdje se može graditi i ostalo može župajić, možemo košica, ne znam, osorni gore. Ali ovaj, još se nikom Grad e. Tako da je to ovaj, to je, ta kriza je trajala možda nekih pamoreć godinu dana, ali i manje od toga. E. U smislu tome da je bio stagniran rast cijena nekretnina. Ma, bilo je nekako vidljivo, gradilišta su stala. I jesu, zato što radnike. Bilo je da. Čujte, da me promijeni radne snage i građevinarima. Da, da, da. Dakle, imam dosta tih stvari koje su, su vezane, tako da, ali evo sad vidite u zadnjih par dana da se neka stara gradilišta se aktivirala. Jeste, aktivirala I o, mogu vam reći da potražnije ima i to dosta. Dakle, on, kad, ono što da kopaju lopatu, već se pita što ima tamo. Dakle, eto, to je dobro s te strane da... da da, da, se ipak da se gradi, da se kupuje, da, nije, da ne stoji napušteno. Apsolutno. Koliko su ljudi kod nas realni po pitanju formiranja cijene svoje nekretnine, kao imam nekretninu u Dubrovniku i sad je to automatski neka visoka cijena. Iznajmljivanje i cijene rekeli, U, dola... u Ameriki je, kaže, dolar kao veliko kuća. Ali, znate <laughs> <laughs> kako je. Dakle, situacija je uvijek bila ista. Onaj koji prodava njemu uvijek malo, koji kupuje uvijek je puno. Međutim, nerealno sigurno postoji. I hvala Bogu, barem u ovim klijentima, ja imam dosta i starije klijente, ovaj, kad sam baš radio drugi, drugi dio pravno, pravnih poslova, hmm pa sam ih naslijedio, oni ipak saslušaju nas, a i ove moje kolege, imate isto ove stari kolega koji dobro savjetuju ljude da vi možete tražiti neku jedinicu malo više. Ali uzmo da je realno je da vi tu nekretinu tražite 15% više, rećemo, tražite 3300 eura, realno da vi budete sretni sa 2900, ali da u nekom pregovaranju da vi onda ostavite tu mogućnost. Jer porezna uprava vam po zakonu može činiti sljedeće. Analizom kaže slične nek, 3-4 neke prosječna nekretnina je prodana je za 10.000 tisuća eura on ima pravo da vašu nekretninu ako je pogleda da toliko i procjeni. Međutim ne ide se na to uporedno jer ljudi znaju da je da tu realnost je, tu neđe blizu. Znači ljudi ipak nerealno procjenjuju sigurno svojih 15% posto procjeni više nego što je stvarna vrijednost Sad je pitanje kako, kako ko ovaj na koga, koja je Ali, komunikativan. Zato. Moramo biti svjesni, ja pretpostavljam da ne znam stan na plaćama. Jedna cijena je onoga stana koji ima parkirno mjesto i pogled na lokrum, a druga cijena je onoga stana koji gleda u zgradu preko puta i nema parkirno mjesto. Logično pa, bi bilo da cijena nije ista. Ba, da nije ista, jer to se uvijek se gleda lokacije, je bila, dakle, imate prva zona, prvi pojas, dakle, to se gleda uvijek i to je bilo su najveće. Međutim, i tamo je malo tih nekretnina, nina, tako da, da. da, ali one, one idu, dakle, najskuplji dio je definitivno stari grad još uvijek, onda ide ploče, dakle, kao taj koji je sa pogledom na grad, pa ovaj dio je tamo iza vatrogasaca, ja evo nešto malo možda na Lapadu, na Gorici, može biti cijena malo veća od ostalih, a prosim za cijena nekretnina, ja vam je sad u Lapadu, polovni stan ako me pitate da ćemo peton i ovo, od 2700 do 2900 su to neke cijene, novogradnja smo čuli da evo sad ide od 4200 pa i više, ovo kod Mihajla je bila neđe od 3, 200, osamsto Dakle, to su neke cijene stanogradnje Pa čujte, nekad je možda lakše uzeti stano gradnju, stariju gradnju, pa onda malo renovirati, pa se snaći i tako dalje. Tako da tu, ali lokacija je, u svakom slučaju igra u veliku ovaj, ulogu u svemu tome. Je. E, kakve nekretnine se najviše kupuju? Je li to ha. Imate aspekt, kad klijent dođe, ja ga pitam samo tri pitanja. Lokaciju, kvadratiru i cijenu. How much you want to invest? Dakle, tri dakle. pitanja pitate. Dakle, ako je mladi ljudi, ne gledaju da se skuće, treba je da što može dobiti više, što bliže gradu, zavisi gdje rade. Tako da, mladi su okrut prema župi, prema mokošici. Ljudi drugi, kad doba, dobra nekretnina ima ovih dobru cijenu. Dakle, vi imate sad naplaćena stan sa parkinim mjestom, vi ste poslije cijenu 7.000 eura bez ikakvog problema. Dakle, to ćete postići zato što ima ljudi koji znaju što je to i parkirna mjesta su definitivno uvjet eto vi imate sad u gradnju poviše moje ugostiteljske škole gdje su cijene doista velike ali je ta zgrada jedna eminentna zgrada koja je polučila rezultat i po cijeni koja je bila od do sedam tisuća eura i ona nađe svoga kupca ima sigurno mjesto ne bih htio govoriti koliko je parkirno mjesto ali je vrlo skupo da. Dakle, skupo, ali ljudi koji takve platežne moći, oni traže da imaju ili garažu ili zaštićeno parkirno mjesto. Tako da uh, uvijek se nađe kupa za dobru nekretninu. A tako, to, to, to je sigurno. Uh, kakva je situacija sa zemljištima? Uh, koliko se mijenjaju cijene zemljišta, evo sad recimo uh, na putu za osojnik, to je nekako izgledno sad širenje grada prema tamo? Čujte, cijene zemljišta... Kad govorimo Čujem... o zemljištu u gradu, to ja pretpostavljam da nemamo šta govoriti. Tu nemam, nemam, neko, nema nekog vele zemljišta. Na eura tako, pa dalje. Tako, mislim, tako, tako. Da, da, da je to... Ovaj, čujte, cijene zemljišta, A, ako gledamo na porezne uprave, mi to svake godine u se to gleda, pa kažu da je prošla cijena je bila minimum bilo 130 eura po metru u Mokošici, uh -huh. pa ide do nekih 250 procjena porezne uprave za različit poreza. U globalu kad vi gledate, vi ćete reći mogli bi zemljište u Mokošci za od 200 eura, pa prema osobniku do i do, rećemo sa pogledom, 300 eura bi se može nad zemljište, ali opet i to je puno, jer, ili morate ići graditi dvojnu zgradu, jer uh, rećemo 500 kvadrata minimuma, da znate, uh -huh. pa onda kontajte puta 300 eura, puno, dakle 150, uh -huh. dakle onda je i... Tako da, da eto, plan doista i grada da se ovaj dio zemljišta da mlad, mladim mlađim osobama, na osobni koji je to rađeno i specijalirano, tako da uh -huh. može tu se pomoći mladim ljudima koji hoće da grade, da je sve moguće priključak zemljišta preko povrnoj cijeni. Dakle, ali cijene stvarne su ljudi, ljudi koji imaju zemljišta, oni drže svoju cijenu i njega ne interesira u naravi ovaj, nikakva socijalna politika hoće da proda zemljišta, može ne. više. Da. Ali to su neke teme ne, koje Skupe i jednako koji je ostalo. Tako, a to što govorite, to je ideja grada kao u nekom novom poslu gdje će se dijeliti. Da, da tu je ideja već postala, dakle, baš na osobnike i tu je grad napravio jedan projekat gdje bi on dakle, napravio parcelaciju više tih zemljišta i doveo bi normalno sve infrastrukturu, dakle, i put iz, i organizaciju vodu i tako dalje. I onda bi se to, onda bi to bila neka, recimo, rećemo, ovaj, to su odlične ideje. To, ne to je zapravo izvrsno, da. To je točna ideja i to, i to treba podržati, jer obično po političarima u naravi si To je tako. Da. Međutim, e, moramo ih shvatiti, neki potezi su dobri i doista, ali treba još više tražiti, trebate tražiti, ljudima treba, mladima nam treba da nam ostanu, dobro je da nam dođe stranski, to je kupija, nema problema za porez ali nama treba ljudi dosta tu da rade, jel? Da. da mi ne budemo grad duhova, ako ćemo reći, kao dakle. što je Budva nastala, onaj, što je bio problem njih. Ovaj. Ma, u nas to neće doći, mi nismo optimisti, smo mi uvijek Moram ostati. klasa optimista. <laughs> oni koji kupuju nekretnine kao ulaganje, stranci ne. koji ulažu tu, ljudi koji svoj novac ulažu da bi ga osigurali u nekretnine, njima neki poseban savjet ne treba, ja pretpostavljam da oni znaju što rade. Koji bi bio vaš savjet mladim ljudima koji traže svoju prvu nekretninu? A, čujte, uvijek je ista stvar, mi moramo gledati na mjere države što nam država nudi. Dakle, što god država nudi, ako nudi danas, dajte vidimo što možemo da učimo to danas. Sutra će možda doći, evo nekad neće doći glupi zakon, ali neće biti toga te mjere i neće moći uletiti u tu mjeru. Dakle, to je što se tiče toga. Sad je, evo, grad dubrovnik raspisao sad za najem stanova je na lijepo dakle, ima i tu mogućnosti. No. Pitanje je samo koliko su ljudi koji stanu kod roditelja u mogućnosti da, da idu u to ili ne idu. To je druga stvar. Međutim, generalno govoreći, um, uh, ove mjere koje su sada se pomažu, dobre su, jedinstvene su u Europi, dakle, vi nemate u Njemačkoj pomoć mladima, APN-a i tako dalje. dakle, država vam dava. Kao što vam dava pomoć kod iznenjivanja, da imate pošta, ali platiti po kretu 750 kuna i tako, dakle, država ipak skrbi, o tome ne možemo reći, sve protiv kad nije protiv, dakle, skrbi doista, ali vi, dakle, imate tu mjeru, provajte, ovaj, angažirajte se, provajte ući u tu mjeru, pa uvijek se nađe dun do tetka, pa će pomoći nekako i tako dalje. A normalno, ljudi moraju imati stani posao i normalni posao. Dakle, da možete vraćati. Kod apn pena je dobro jer progiraju se neki termini, a kod drugih kredita vi kredit morate vraćati. Ja? Tako dalje. Ali je to dobro, kamate su pale, to je dobro, i vjerujem da će još one padat. Tako dakle, da je to... S toga a pitali ste za strance, oni što su uložili kada je bio bum u Iskoj, dakle kad su oni tamo uzimali i ne kupovali ovdje, oni u naravi, kad gledamo, oni su sigurno zaradili, ne 20, ne 100%, ali zaradili su od 35 do 40, 50% su zaradili, kupao onda nekretnine i koje sad prodavaju. A sad prodavaju na druge situacije, jer im, pogotovo za Englesku, Veliku Britaniju, su i njima postane poreze i stavljaju ako imate nekretninu van države države. Evo, vrijeme nam isteklo. Puno vam hvala na ovom razgovoru i nadam se... Ništa, se... hvala vama da ste potakli u ovu branšu i da ako možemo mladi ljudima dati savjet, niko nije pametna previše da savjetuje, ali ja. uh, savjetujte se, pitajte, vidite što vam država trenutno sad nudi, idemo to provati, skorosti i tako dalje. Mi smo, evo i kure, nemamo se šta hvaliti, ali svala Bogu, svakome ćemo pomoći ako nešto imamo, međutim, ja kad ljudi, prate vi sami, ako neko iskrzne neka dobra nekretnina, ali kod sistema, rečemo, apn pena, ona mora biti koji svaka čista, dakle, jedan kroz jedan zemljišno knjižno, mora imati upravna dozvola, mora biti procjena vještaka, i to ide gore od Zagre, pa se vraća, i tako dalje, tako da. Jedino što bi APN mogao po tom pitanju povećati kvotu visine nekretnine za područje Jadrana cijeloga. Jer ja. mi ne možemo se mjeriti sa Karlovcem, ni sa Osijekom, ni sa Vukovarom, jer tamo je, tamo je još uvijek nekretnine i do 1200, pa 1700 vi birate stan na a u Dubrovniku to ne možete. Eto, to je možda malo ovaj, da bi to mislimo se moglo promijeniti. E, ostaćemo optimisti. Jesi, ja sam optimist uvijek. Puno vam hvala. Molim, prijatno. Hvala vam. Hvala i vama, dragi gledatelji, na pozornosti. Ostanite i dalje uz naš program i doviđenje.